Molimo vas da svojom donacijom podržite rad udruge Nismo same i tako pomognete ženama koje prolaze kemoterapije i zračenja da sigurno stignu na svoje odredište po svoje terapije i podržite ovu divnu akciju Uzmi ih u ruke koja traje do 31. siječnja 2024. godine. Ovo je predblagdansko vrijeme, vrijeme kada nastojimo biti i bolji ljudi i veći humanitarci i ovo je prilika zapravo da pozovemo sve građane da kupe proizvode udruge Nismo same i na taj način novcima koji će se od humanitarne prodaje prikupiti osiguramo besplatan prijevoz za žene. Ja kao građanka dugi niz godina pomažem ovu udrugu, doniram i zapravo sam veliki prijatelj udruge jer vjerujem u ono što one rade, mislim da to ima veliki značaj. Znači, iznimno sam sretan da sam dio priče udruge Nismo same. Dizajnirao sam tuniku, znači, koja je još uvijek u prodaji i da se skupe nekakvi novci, znači, za taksi i prijevoz. I ta tunika je i dalje, znači, u prodaji, kupite ju, podržite udrugu. Prijevoz na kemoterapije i na zračenje je od presudne važnosti. Govorim iz osobnog iskustva jer nisam išla na kemoterapiju, ali sam išla na zračenje i vozila sam se sa taksijima u 2020. godini, to je ona koronarna godina i zapravo sam se osjećala jako sigurno, osjećala sam se da se neko brine za mene, tako da molim vas svi oni koji možete, donirajte, dođite na stranicu udruge, kupite nešto, tako da još više žena možemo sigurno dovesti na mjesto gdje se liječe.